Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. A ovog puta ćemo snimati jednu pjesmicu Boss Boss igricama. Ako vam se svidi, opalite taj like, subscribe i ajmo početi. Boss Boss igricama, ne diraj garučicama, bode bode jež, bit će suza bjež. Video je malo kratak, ali šta ja tu mogu, pa do sljedeće pjesmice. A tu je sa nama niko drugi nego ja, Ači. Pa čao, palite taj subscribe i like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Nastavit ćemo. Tata, veliki pozdrav i čao! Bye bye!